Ubadet ibn Samit kaže, poslanik je od nas tražio da se zakunemo da ćemo uvijek istinu govoriti. Istinu. Kako mi možemo kao narod, kao društvo ići naprijed? Kad ovi naši koji se bore za naše povjerenje, eto ih na slikama, kud god se okrenete, bore se za naše povjerenje, o nepoštenju, o korupciji, o nepravdi, o svemu lošem, u političkim partijama u kojima su do jučer bili, počnu pričati onoga dana kad iz njih izađu zato što nisu ostvarili svoj lični interes, nije došao na listu, nije došao na funkciju koju je zamislio i odjednom oni s kojima je dijelio i ime i ideje su krivi što nije poštena, što nije pravedna. Kakva je bila jučer dok si bio s njima? Kako se to ona odjednom pretvorila u nepoštenu?